Rombergove glazbene večeri otvorio je prošlog tjedna nastup klaverista Ivana Pernickoga. Nastavlja se u petak. Tradicionalnu kulturno-glazbenu manifestaciju ove godine organiziraju Centar za kulturu Zigmund Romberg i Amatersko kazalište u Belišću. U petak 10. imamo natjecanje pjevača amatera, 25. po redu Belišćanski superglas. Nakon toga imamo Zlatne dečke električnih nota, to je jedan koncert ovako glazbenih sastava električnih gitara s našeg područja, i zadnja večer nam je pod nazivom Nek pjesme poteku, to je završna svečana večer našeg amaterskog kazališta i solista. Duga je tradicija Rombergovih večeri, skladatelja čije su kompozicije osvajale svjetske pozornice, pa i Broadway i Hollywood. I danas tu ostavštinu prenosimo mladim generacijama i glazbenicima, ističu belišćanski kulturnjaci. Mislim da kod nas već onako na našem području su svi upoznati Zigmundom Rombergom i drago nam je što se javljaju svake godine. Mladi još uvijek imaju entuzijazma i volje, pogotovo najviše za ovo natjecanje, ali imamo dakle naše amatere koji sudjeluju redovito na našim programima, solisti, također i orkestar. Dakle, taj naš amaterizam u Belišću uvijek ističemo kao nešto pozitivno. Nakon natjecanja pjevača amatera, program se nastavlja u četvrtak 16. 11. koncertom belišćanskih glazbenih sastava Rok veterana u 20 sati u Centru za kulturu.